Зову жетве. Pozdrav ljudi, moje ime je Petar Aničić, kao što znate, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u ovaj video. Evo, želio sam s vama podijeliti neke stvari, tako da prvo što bi volio je to da bih htio prvo pročitati jedan dio iz općenite iz knjige Postanka. Sam znači početak, čisto da vam kažem recimo nešto što, kako bi to rekao, uglavnom što bi volio u nastavku dalje vam rastumačiti i pokušati onako prenijeti nekakvo, kako bi rekao, svoje neko razmišljenje, svoje promišljenje i nekako svoje stajalište po pitanju toga. Znači, kao što znate, na samome početku knjige Postanka, u prvoj glavi govori se o stvaranju svijeta i najzanimljivije su mi ovaj jedan dio, manji dio samoga početka knjige Postanka, gdje kaže: u početku stvori Bog nebo i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna. Tamo se prostrla nad bezdanom i duh Božji lebdio je nad vodama. I reče Bog: neka bude svjetlost. I bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra, i rastavi Bog svjetlost od tame. Svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro dan prvi. Zbog čega mi je bio, sam želio istaknuti ovaj prvi dio, kao što ste mogli čuti, ovaj dio gdje govori da je zemlja bila pusta i prazna, da je se tama prostrala nad bezdanom i da je duh Božji lebdio nad vodama. Čitajući sve to pismo i općenito pokušavajući izvršiti jednu egzegezu samog općenito što se tiče Starog i Novog Zavjeta, kada baš čitate i kad malo dublje razmišljate o tim stvarima, zanimljivo je da se u Svetome pismu, znači kroz cijelo sveto pismo što se tiče Starog i Novog Zavjeta, jako malo na nekim mjestima pokazuje izgled ili nekakav opis Duha Svetoga. Uzimaju se simboli, tipa Duh Božji lebdio nad vodama, prvi je znak od simbola. Drugi dio znak simbola je što se tiče, recimo kroz općenito sveto pismo, ali najbolje se vidi recimo kod Isusovoga krštenja na rijeci Jordanu, gdje je kao golub letio kao u obliku duha svetoga, gdje je kao se u tom trenutku kao rastvorilo nebo, gdje su ljudi tad prvi put mogli čuti Božji glas, gdje je rekao: ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mu sva milina, njega slušajte. Onda još zanimljivo je isto što se tiče Duha Svetoga, da na dan pedesetnice, kada su apostoli bili sabrani u molitvi u zatvorenom prostoru od straha i prvenstveno od Židova, od Rimljana i tih ostalih naroda, jer je njihov život na neki način bio ugrožen, kad su se okupljali na tu molitvu, Duh Sveti je došao u obliku vatrenih jezika, plamenih jezika, i gdje je sišao kao razdijeljeni ti vatreni jezici, plameni jezici, gdje je svaki sišao na apostole. I zanimljivo je da kroz cijelo evanđelje i kroz općenito, kao što sam rekao, kroz sveto pismo, nekako ostaje misterij, ostaje zagonetka kakav je Duh Sveti, znači općenito njegova fizionomija, njegov izgled, znači njegov opis. Nedostaje taj opis njegovog lica i općenito. Dok zanimljivo, u Svetom pismu se spominje recimo Isusa, prikazuje se Isusa kao što je bio utjelovljena riječ, odnosno logos, koji je došao na ovaj svijet i koji je želio prvenstveno spasiti svakoga čovjeka, i na samim nekim prikazima se vidi i čak i malo i prije, i čak i u Starom Zavjetu se spominje kroz neke, kroz, opet kroz simbole. Ali tek u Novom Zavjetu
se ističe ta Božja prisutnost, to Božje utelovljenje, gdje je postao čovjekom, uzeo obličje kao čovjekom nalik, da postane nama jednak u svemu, osim u grijehu, i gdje se tu pokazuje i čak prilikom kada je Isus uskrsnuo, gdje se govori o tome da njegovi bliski učenici, znači učenice koje su bile žene kada su došle na grob, nisu ga prepoznale u čovjeku koji je bio. I kažu, kad su ga pitale, oprostite, dođo smo pomazati tijelo gospodina našega Isusa Krista, ali ga ne nađo smo u grobu, a ne znamo gdje ga staviše. I bilo ih je spopala strah. I onda kada je Isus rekao, zašto tražite? Tu se spominje kao često kroz neka evanđelja kao da je anđeli su bili ili anđeo koji je bio pa je rekao zašto tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje uskrsnuo je kao što vam je rekao. To su sve neka vrsta simbola, ali zanimljivo je da opet su žene prve vidjele uskrsloga Krista i da su bile blizu s njim, da su razgovarale, gdje je onda on njima rekao, recite moje braće da pođu u Galileju i tamo će me vidjeti. I zanimljivo je da, koji je dio bio što se tiče Staroga Zavjeta, to znači sve su nekakvi simboli, zato što, evo samo ću još navesti još neke primjere simbola, recimo kada je evo, primjer grm. Zamislite, živite u to vrijeme, nebitno, ali evo, živite recimo na selu. Imate svoju poljoprivredu, svoj OPG, radite nešto što se tiče poljoprivrede, bavite se stočarstvom, ratarstvom i tako dalje. I sad imate svoje to imanje i vi odlučite recimo zbog toga da bi bilo poželjno otići malo dalje negdje, otisnuti se sa svojim stadom nekim, recimo imate ovce i da kažete idem ja malo dalje od svojega OPG-a, idem malo na neke druga područja kako bi moje životinje probale i jele tu raznovrsnu hranu koja bi njima koristila, koju im ja ne mogu ovdje nekako omogućiti zbog financijske situacije, zbog cijene i tako dalje. I sada prolazite sa svojim stadom tim putem i odjednom imate svojega pomoćnika koji vam na neki način pazi na stado dok se vi odmarate, dok vi nekako skupljate snagu dalje za put i vi ste u nekakvom zajedništvu, izmjenjujete se što se tiče čuvanja i vi prolazite stadom i idete. Zapadne vam za oko jedna vrsta neke planine i želite doći na tu planinu da vidite malo krajolik i osoba koja je s vama čuva vaše stado. Vi se odaljite od njega, dođete do toga brda, počnete se penjati i dođete i vidite da tamo nema ništa specijalno i da imate praktički pogled kao na dlanu. Sve vidite, sve vam je lijepo, sve vam je krasno i primijetite jedan grm, zanimljivi mali stari grmić. Ništa je onako specijalno. I odjednom u tom trenutku primijetite da taj grm počne gorit, ali da uopće ne izgara. Znači, to je duhovna vatra koja gori, ali ne uništava sadržaj i ne ubija život toga drveta, ne ubija to drvo kao živo biće, nego u simboličnom duhovnoj vatri ga zahvaća. I idete pogledati taj prizor i onda čujete Božji glas koji vam govori izujte obuću s nogu jer mjesto na kojem stojite je sveto mjesto, svjetlo tlo. Prvo ćete biti zaprepašteni, uplašeni, zbunjeni. Nećete znati što dalje napraviti i vi ćete to napraviti. Ali kad vi posvjestite sebi da Bog u tom trenutku razgovara s vama, obuhvati vas strahopoštovanje prema tome.
I zanimljivo je ne samo to, recimo, kao dok je čak i Mojsije i još stari, još to se najbolje spominje još isto u Starom Zavetu, kada je Bog toliko volio svojega bližnjega, volio je toga čovjeka, da ga je sakrio u pećinu, da mu je stavio ruku preko očiju i rekao je, ili mu je čak rekao, zakloni svoje lice i svoj pogled, dok moja slava ne prođe. A onda makni pogled, da me vidiš sa leđa. Jer ne može čovjek mene gledati u lice, ne može me gledati u lice i ne može na životu ostati. Što znači? Znači da je tolika Božja dobrota, tolika Božja svetost, tolika Božja ljepota i divota, da čovjek jednostavno oslijepi od tolike ljepote i divote čovjeka, odnosno Boga, i da jednostavno ne može na životu ostati. Jednostavno ne može. Zato što je to nešto prejako i to je nešto što ljudsko tijelo, ljudski um, ljudska psiha, duhovnost, duh još to može podnijeti. Duhu to nije problem, ali je problem materijalnom tijelu koji jednostavno ne može to podnijeti i ono jednostavno puca. Zato što je ograničeno je tijelo u ovom materijalnom svijetu kako bi moglo opstati, kako bi moglo služiti svrsi. I zbog toga dolazi do toga. I zanimljivo je da ni u jednom trenutku se ne spominje opis Duha Svetoga, znači niti njegova visina, niti boja kose, ni boja očiju, ni njegova građa, niti njegova visina, snaga, i pokazuje se snaga kroz neke simbole, kroz sve ovo ostalo, ali se ne prikazuje njega kao fizičkom, materijalnom svijetu, da nama bude to lakše ovoga shvatiti. A ja sam, razmišljajući o tome i promišljajući o tome, odlučio vam, kao što sam u prethodnom videu nešto bio spominuo što se tiče toga, a to je da je stvar toga da ja se toga ne bojim niti ne sramim ponoviti, a to je da sam ja imao priliku i da meni još uvijek dan danas, mada će svi reći to možda neke gluposti i tako dalje, ali kao što sam rekao u prijašnjim videima, to jest prijašnjem videu, u nekom koji je bio, ne znam sad točno kad je bio ovoga objavljen, ne mogu se sad točno sjetiti koji je to dan ili datum bio, ali vi koji ste gledali video sigurno se toga sjećate, a radi se o tome da sam bio rekao o tome da se još dan danas sjećam, da je to bila predivna atmosfera biti u Božjoj prisutnosti i da kad trebate se roditi na ovaj svijet da padate nezamislivom brzinom dole, ali šta je stvar? Neki dijelovi same te spoznaje ostaju pohranjeni u vama, ali zbog granice čovjeka, zbog toga što je čovjek tako ograničeno biće, nažalost dolazi do tog zaborava. I da vam taj duhovni aspekt, duhovnu sferu preselim u materijalni svijet da vam bude lakše za shvatiti. To vam je, kako bi to rekao, to vam je najbolji kemijski laboratorij, znači najbolji kemijski laboratorij, koji životvorni laboratorij koji ne postoji ni na jednom svijetu. Znači, zamislite ovo. Da vam pokažem, to jest da pokušam približiti to sve. Bog Otac, njega možemo, ajmo reći, svesti pod racio, pod um, pod intelektus, pod intelekt, zato što je on osoba